Iz Brčkog konačno i dobre vijesti, tačnije slike koje ohrabruju. U ovom prostoru sagrađenom u industrijskoj zoni na mjestu bivše baze Svora u Žurbano se radi. Majstori obavljaju montažu strojeva sa kojih bi, kada proizvodna linija bude gotova, u svijet trebao krenuti novi proizvod. Momčilo Simikić, direktor ROX grupe za Brčko, kaže da su dobili priliku da se okušaju u proizvodnji vagona koji koriste livnice u željezarama. Iz Njemačke je stigla ponuda za njihovu kupovinu, a sa proizvodnih traka, njemačkom kupcu, prvo će biti isporučeni probni proizvodi. Ako to sve kako treba prođe, a nadam se da hoće, proizvodnju bi nastavili u narednih 5 do 10 godina. Šta to znači za ovo područje? Pa znači to da ćemo povećati zapošljavanje radnika s ovih prostora i jednostavno treba nam kvalificirane radne snage za ovu djelatnost. Kvalifikovane radne snage za ovu vrstu posla u distriktu nema. Ona je i u Bosni i Hercegovini deficitarna, pa smo bili prinuđeni tražiti je u okruženju, kaže Simikić. I zato su se opredijelili na još jedan dugoročno isplativ korak. Imamo planu da otvorimo tu školu za obuku zavarivača, s obzirom da nam ta djelatnost jako je potrebna i za inostranstvo imamo velike potrebe, ali jednostavno nemamo kapaciteta da ispoštujemo te rokove, ne smijemo da se upuštamo te nove ugovore. Pogone Roteksa danas je obišao i gradonačelnik Brčko distrikta. Jedna nova tvrtka se bavi jednom gospodarskom djelatnošću koja nije do sada bila razvijena u tom obimu na prostoru Brčko distrikta, prigoda za nova zapošljavanja i prigoda za educiranje naših mladih ljudi za ove metalne zanimanje iz metalske struke. Vjerujem u budućnost firme i novog proizvoda, rekao je gradonačelnik nakon obilaska ovoga pogona i dodao kako vjeruje da će novi pogon značiti i nova radna mjesta, prije svega za mlade kvalifikovane kadrove iz distrikta.